Pozdrav, ovdje nam inspektor Dorijan. Danas na pregledu imamo Toyota Auris iz 2012. godine sa 186.000 km. Auto od vanjske opreme na prednjem kraju ima svjetla za maglu. Od oštećenja samo neke sitnice od kamenčića. Ostalo je sve poprilično uredno. Također na lijevoj strani sve većinom uredno. Na par sitnih ogrebotinica. Na stražnjem dijelu auta možemo vidjeti parking senzore. Na stražnjem dijelu sve većinom uredno, nema nikakvih većih oštećenja. Na desnoj strani vidljiva je malo jača ogrebotina preko cijelih vrata. Ali ostalo je sve poprilično uredno, ima nekih sitnica koje se daju ispolirati. Što se tiče same unutrašnjosti, znači sjedala su od tkanine, sve je uredno, također preklopna stražnja klupa. Električni podizači za prednja stakla. Sklapanje retrovizora. Također klima uređaj. Unutrašnjost je jako uredna. Kožni volan. S obzirom na godište auta. S obzirom na godište auta, znači moguće ga je financirati isključivo gotovinom u punom iznosu. Također auto je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka. Nije neki preveliki potrošač, odličan je za grad i neku manju obitelj. Tako da evo, isplati se doći pogledati. Hvala na gledanju, lijep pozdrav.